Umjesto 70 dopunsko osiguranje od 1. svibnja stajat će vas 89 kuna na mjesec. Poskupljenje od gotovo 30% nužan je početak saniranja dugova u zdravstvu, objašnjava ministar. Mi zapravo ćemo morati povećati stopu dopunskog zdravstvenog osiguranja da bi svim našim građanima, dakle prvenstveno se to odnosi na one koji ne plaćaju dopunsko zdravstveno osiguranje, jednom solidarnošću, oni ljudi koji ipak imaju veće prihode, da omogućimo da se naš zdravstveni sustav kvalitetno pruža i zdravstvena usluga svim našim građanima bez obzira na veličinu prihoda koje imaju. Više od 1,5 milijuna korisnika dopunskog osiguranja tako će izdvajati 19 kuna više na mjesec, koliko će to smanjiti minus zdravstvenog sustava koji trenutačno iznosi 2,5 milijarde kuna. Po sadašnjim nekakvim procjenama na ovaj način mi mislimo da bi mogli dodatnih negdje oko 300 milijuna kuna uprihodovati u zdravstveni sustav. Da li je to dovoljno? Naravno da nije. No iz HZZO-a ministru odbijenica. Poručuju da još nisu dobili ni službeni zahtjev ministarstva za podizanjem cijene, a i kada ga dobiju ističu, odluku o cijeni dopunskog donose oni, a ne ministar. Kad HZZO dobije službeni nalog ministarstva zdravlja za podizanje cijene police dopunskog zdravstvenog osiguranja, HZZO postupit će po redovnoj pravnoj proceduri koja čini stavljanje odluke na javnu raspravu, te potom na upravno vijeće HZZO, koji donosi konačnu odluku temeljem detaljne analize i izvješća s javne rasprave. Ministar je najavio i da onaj bez dopunskog čeka povećanje maksimalnog iznosa za bolničko liječenje. On se penje s 2 na 3 tisuće kuna. A od 1. svibnja kreće i reforma hitne pomoći. No vijest o povećanju liječničkih timova u 20 najugroženijih sredina građanima nije uspjela izbrisati šok zbog poskupljenja dopunskog osiguranja. Nije u redu, zašto ne bi ostalo kako je bilo? Kako bi bilo, pravda, ono čovjeku? 30% kopa po kantama. Otkud budu se ti ljudi liječili? Zaprepašten sam reakcijom ljudi da je tih 19 kuna toliko i teško palo. Čak su mi neki govorili da je to 4 litra mlijeka mjesečno manje. I dok ne čudi što se građani protive većim izdvajanjima, ne događa se često da potez ministra ne podržavaju ni članovi vladajuće koalicije. Ne vidimo apsolutno nikakvu svrhu tome, osim da se netko nije dosjetio po principu svog tehnika, idemo uzeti malo siromasima da možemo dati bogatima da bi sad oni malo imali više. Dakle, neprimjereno je, a posebno ukoliko to nije iskonzultirano unutar koalicije, a nije. A iz oporbe ističu da poskupljenje nije ni bilo planirano u proračunu za 2016. koji je prihvaćen prošli tjedan. Dapače, u planu smo stavku za dobrovoljno zdravstveno osiguranje smanjili u odnosu na 2015. godinu. Zbog toga mi doista nije jasno zašto sada na građane prebacujemo taj teret. Bivšeg ministra nije začudio potez njegovog nasljednika. I to je nešto što je HDZ obećavao predizborno, da će povećati policu dopunskog i uvod je u privatizaciji HZZO. Iz zavoda su dali naslutiti da poskupljenje dopunskog osiguranja ne bi ni bilo potrebno da država ispunjava svoje obveze prema HZZO-u. Naime, prošle godine za pokrivanje prava osjetljivih skupina iz proračuna im je trebalo biti uplaćeno 815 milijuna kuna. Država je na kraju HZZO-u isplatila 365 milijuna, odnosno manje od polovice.